Pa, vrlo vjerojatno ovisi o dogovoru unutar HDZ-a. Što se tiče nas, Hrvatskih suverenista, apsolutno smo protiv toga da Slavonija, odnosno demografsko pustošena područja Hrvatske imaju na budućim izborima manji broj zastupnika, odnosno manji broj zastupnika u izbornim jedinicama od nekih drugih izbornih jedinica. To dovodi do dodatne centralizacije sada i zakonodavnog tijela. Do sada imamo čistu centralizaciju, imamo sva sjedišta državnih tvrtki u Zagrebu, u metropoli, ovim bi imali najveći broj zastupnika upravo iz Zagreba. Znači, mislimo da jednostavno ne bi bilo pošteno i fair prema Slavoniji, prema Dalmatinskoj Zagori, prema svim onim krajima koji su dobrim dijelom demografski opustošeni upravo zbog ratnih razaranja i nakon toga katastrofalne gospodarske slike koja je bila posljedica tih ratnih razaranja, a sada bi trebali kazniti birače iz Slavonije i tih ostalih krajeva da imaju manji broj zastupnika. Mislim da je to jednostavno neprihvatljivo i da je najbolji model što se tiče izbornog zakona da Hrvatska bude jedna izborna jedinica i na taj način da svi imaju jednake mogućnosti prilikom izbora za zastupnike u Hrvatski sabor, pa tko dobije i koje opcije dobije najviše glasova, tako će biti raspodijeljen odnos snaga u Hrvatskom saboru.